Međunarodni praznik rada ove godine slavimo u posve drukčijim, nikad viđenim okolnostima. Pandemija koronavirusa je spriječila stotine tisuća ljudi da rade i da zarađuju. Kriza je pogodila sve, ali posljedice neće biti za sve jednake. Nejednakost u društvu će se povećati i to je ozbiljna prijetnja i izazov za koji moramo naći rješenje. Sada je izvjesno da će kriza jačati, a potreba da zaštitimo najranjivije dijelove društva bit će sve veća. I zato odmah pozivam na socijalni dijalog. Država pomaže poduzetnicima da prežive krizu, ali na prvom mjestu nam mora biti čovjek, svaka radnica i radnik koji imaju djecu, obitelj i koji moraju plaćati kredit ili najam, režije. Vladine mjere pomogle su za prvu ruku, ali ozbiljni problemi tek dolaze i već sada moramo razmišljati kako ćemo i što raditi. Ne možemo biti najbolji ili najveći u svemu jer to nismo, ali moramo biti brzi, moramo biti pametni, moramo znati što nam je stvarni interes. Kao društvo i kao ljudi morat ćemo raditi teže, ozbiljnije i kažem opet pametnije nego do sada, jer svijet se mijenja i nakon ove krize neke stvari će biti naprosto drukčije. Tamo gdje nešto nestane, a u svakoj krizi nestaju poslovi, tamo nešto novo mora i narasti. Sačuvajmo ono što možemo, unaprijedimo to, ali i gradimo i novo. Poštena plaća za pošten rad. To je sve što normalan čovjek želi i to je sve što bi normalna država i politika trebali osigurati. U situaciji u kojoj se nalazimo, to nam je potrebnije nego ikada prije. I to bez razlike, bez izlike i bez prebacivanja odgovornosti. Svim radnicama i radnicima, građankama i građanima naše države, Republike Hrvatske, čestitam praznik rada u vjeri da ga nikada više nećemo slaviti u ovakvim okolnostima.